Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje Dnevnik, evo što izdajemo na njegovu početku. Udruga Zeleni Osijek pokrenula peticiju protiv gradnje hidroelektrane na Dravi kod Koprivnice. Europske države na svom toku Drave više ne grade takva postrojenja jer mijenjaju mikroklimu. Mnoštvo plovila uključilo se i u ovogodišnju regatu, koja će u buduće postati dijelom obilježavanja Dana osječkih branitelja. U Osijeku održana manifestacija za promicanje udomiteljstva. Osječka udruga Zeleni Osijek pokrenula je ovih dana potpisivanje peticije protiv uvrštavanja hidroelektrane Molve 1 i 2 u prostorni plan Koprivničko-križevačke županije. Iz ove osječke udruge traže odustajanje od gradnje treće hidroelektrane na Dravskom toku kroz Hrvatsku. Ističu kako se hidroelektrane na nizinskom toku rijeke više ne grade u razvijenim zemljama jer mijenjaju mikroklimu. Stoga traže potporu građana, a potpise će proslijediti svojim partnerima iz WWF-a. Drava, po kojoj je Osijek poznat, koja je mnogima zamjena za ljeto, prizor za fotografije ili mjesto za predah, u rukama je stanovnika njezinih obala. Drava duž europskog toka svojom vodom pokreće 22 hidroelektrane. Uglavnom su ostavština iz 80-ih godina, te je Drava danas zaštićena. Koja je kao takva i brendirana i uvrštena u UNESCO prekogranični rezervat biosfere, zaštićena i kao regionalni park i u Naturi 2000, a i EU direktive i EU sredstva se koriste zato kako bi se rijeka Drava što više vratila u svoje prirodno stanje. I dok se drugdje rade projekti revitalizacije Drave, jedino Hrvatska namjerava graditi ukupno treću hidroelektranu na svom potezu. Čak i Republika Mađarska još 90. godina stavila veto na izgradnju hidroelektrana i samim time su proglasili Nacionalni park Dunav-Drava, koji su se okrenuli su se ekoturizmu, znači, a Hrvatska je radila velike hidroelektrane na rijeci Dravi još tamo kasnih 70-ih, početkom 80-ih godina, to su Gornja Dubrava i hidroelektrana Čakovec. Znači, nakon toga na donjem dijelu rijeke Drave nisu se gradile takve hidroelektrane i upravo bi ovakvi zahvati velikih akumulacija, odnosno, ajmo reći, zastarjeli zahvati izgradnje hidroelektrana, anulirali sve to i u biti poništili sve ono za što se zalaže moderna znanost zaštite prirode i upravljanja vodama. Ističu kako je gradnja hidroelektrane u nizinskom toku rijeke problematična, jer je dokazano kako mijenja mikroklimu i utječe na lokalno stanovništvo. Koji onda znatno utječu i na biološku raznolikost, ali i na mikroklimu područja i naravno povećava se mogućnost havarije, produljuju se magloviti dani, povećava se vlaga u zraku, jer svi znamo kako je situacija ovdje kod nas u ravnici, koliko su nam vlažni, pogotovo ovi ljetni mjeseci. Naravno, može utjecati i na općenito zdravlje stanovništva koje živi u tom području. Prije ikakve odluke mora se raditi procjena utjecaja na okoliša i provesti javna rasprava, no u ekološkim udrugama slute kako će to biti tijekom ljeta, kako bi sve prošlo ispod radara. To je obično praksa u Hrvatskoj da se neke izmjene koje su bitne, koje su obično popraćene nekim javnim raspravama, tu naravno mora se raditi strateška procjena utjecaja na okoliš. Uglavnom se održavaju u nekim ljetnim mjesecima, periodima godišnjih odmora. Kako se potpis može predati, provjerit se može na stranici Udruge Zeleni Osijek. Po završetku peticije, daljnje će aktivnosti poduzimati WWF, odnosno Svjetski fond za prirodu. A ova kampanja, pokrenuta iz Osijeka, ima i svog celebrity glasnogovornika, glumca Gorana Višnjića. A upravo na Dravi, s kojom Osjećani imaju tjesan suživot, isto imen je motonautički klub organizirao 18. regatu Osijek-Aljmaš. Održava se u čast poginulim pripadnicima Hrvatske vojske, policije i civila tijekom Domovinskog rata. Kako je najavljeno, regata će postati dio programa obilježavanja Dana osječkih branitelja. Iako je jutro kupalo Osijek kišom, prije podne se sunce ukazalo kako bi i ono ispratilo regatu Osijek-Aljmaš, kojom se 18. godinu za redom odaje počast hrvatskim herojima. Jubilarna i međunarodna. Evo, ove godine imamo naše goste iz motonautičkog kluba Podunavlje iz Apatina, čiji smo mi gosti bili ovaj prekliče. Oni su jučer došli kod nas i danas svi zajedno putujemo za Aljmaš. Družimo se tamo, polažemo vijence i družimo se kod nas u Aljmašu. U 18. regati Osijek-Aljmaš sudjelovali su i predstavnici Osječke gradske uprave i Osječko-baranjske županije, čime su odali počast svim herojima Domovinskog rata.
Htio bi se prije svega zahvaliti i pohvaliti Motonautički klub Drava što već 18. godinu zaredom organizira ovu regatu i mogu reći da je svake godine sve brojnija i brojnija, znači da se sve više naših sugrađana uključuje u obilježavanje i polaganje vijenaca za sve poginule pripadnike Hrvatske vojske, policije i civile Domovinskog rata. Razloga je više zašto se ova regata održava. Naravno, evo da prije svega odajemo počast i sjećamo se svih poginulih hrvatskih branitelja, policajaca i civila koji su dali svoje živote u Domovinskom ratu. Polaganjem vijenaca osvježit ćemo naravno i spomenuti se njihove žrtve. Regata Osijek-Aljmaš svake godine ima sve više sudionika, a postaje prepoznatljiva manifestacija kojom se odaje počast svim hrvatskim braniteljima. Za sljedeću godinu imamo jedan prijedlog da se ova regata održi u sklopu obilježavanja dana osječkih branitelja koje se održava 28.6. s čime mislimo da ćemo objediniti dva važna događaja i podići sve ovo još na jednu veću razinu i prikupiti, odnosno aktivirati da se još što više ljudi uključi u ovaj događaj i da to stvarno bude nešto što Osijek i svi naši pripadnici vojske i policija, isto tako i svih civila zaslužuju. Svakako, to je već evo od danas praktički početak te priče i grad je i ove godine naš suorganizator, na čemu mu izričito zahvaljujemo, pomogao nas i u organizaciji, što je nama puno znači i u svakom slučaju očekujemo sljedeće godine ćemo napraviti jednu veliku feštu koja će biti, nadam se, čak i Aeroklub Osijek, znači sa onom našom manifestacijom, ova manifestacija da obilježimo sve naše branitelje grada Osijeka i Slavonije i Baranje. Motonautičari iz Osijeka još jednom su dali obećanje da će zauvijek pamtiti žrtvu hrvatskih branitelja, no i civila koji su cijenu hrvatske slobode platili svojim životima. Centar PAK za nestalo i zlostavljanu djecu u okviru projekta Učini pravu stvar za dječji osmijeh, podrška udomiteljskim obiteljima organizirao je u Osijeku manifestaciju pod nazivom Za dječji osmijeh. Manifestacija je namijenjena promociji udomiteljstva kao jednog od oblika skrbi za djecu čiji su se biološke obitelji našle u poteškoćama. Djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi treba pomoć, a ponekad je udomiteljstvo pravi put do dječjeg osmiha. U Hrvatskoj se trenutno mijenjaju i zakonski okviri za udomiteljstvo, čime bi djeca trebala dobiti još bolju skrb. Dijete je onda kod njih na određeno vrijeme, obično je to do 18. godine, ukoliko je neki zahtjevniji slučaj, ali većinom bude dakle po nekoliko mjeseci ili može se čak produžiti i na godine. Ali udomiteljstvo kao takvo je trenutno u Hrvatskoj prepoznato i sada slijedi i Zakon o udomiteljstvu koji je trenutno evo upravo jučer bio na javnoj raspravi, tako da vidjet ćemo što će biti i sa novim zakonom. Posvajanje i udomiteljstvo trenutno su u Hrvatskoj dva potpuno različita oblika skrbi za djecu, čije su se obitelji našle u poteškoćama. Udomiteljstvo je privremeno smještanje djeteta u obitelj, dok se situacija u biološkoj obitelji ne poboljša, odnosno dok se uvjeti ne zadovolje da bi se dijete vratilo nazad u obitelj. Tako da udomiteljska obitelj je najadekvatniji oblik u biti skrbi ukoliko dijete treba biti smješteno izvan obitelji. Trenutno je otvoren poziv za sve potencijalne udomitelje, no treba biti svjestan odgovornosti samih udomitelja. A treba naglasiti da je ovo poziv, znači ovo je nešto vrlo ozbiljno i ljudi koji se u ovo opuštaju su ljudi koji su spremni nesebično davati od 0 do 24 sata sebe da bi pomogli djetetu kojem je to najpotrebnije. Znači to su ljudi koji onda prolaze i edukaciju, prolaze dodatnu potporu od Centra za socijalnu skrb, dakle provjeravaju se uvjeti i nakon toga u stvari ljudi koji žele postati udomitelji mogu. Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku drugu godinu za redom financira projekt Učini pravu stvar za dječji osmijeh, a plan je tijekom 3 godine promicati udomiteljstvo te biti podrška za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi kao i udomiteljske obitelji. Tako da smo ovu manifestaciju upravo ovdje organizirali kako bi što više ljudi u stvari se raspitalo, saznalo nešto više o udomiteljstvu, koja je razlika između udomiteljstva i posvojenja, kako bi u stvari djeci omogućili koja jesu udomiteljskim obiteljima da se zajedno podruže. Djeca su mogla sudjelovati u likovnoj radionici, a naučili su i pokoji trik mađioničara. Posebno zanimljiva bila je plesna radionica studija Emotion. Kraj školske godine oduvijek je bio posebno razdoblje za veselje. Pa tako i davnih 60-ih godina kad je u Belišću
Upravo tim povodom pokrenuta manifestacija Cvjetni korzo. Uz manje prekide, manifestacija je ostala aktualna do danas, kada su u njoj nastupili vrtićarci i osnovnoškolci, a podupirali su ih iz publike roditelji i bake i djedovi koji su nekada i sami bili dio ove manifestacije. Danas se u Belišću nosilo cvijeće. Povod za to bila je manifestacija koja korijene ima još u 60. godinama prošlog stoljeća, čime je Cvjetni korzo jedan od najstarijih gradskih događaja uopće. Dakle, tradicija Cvjetnog korza, ako smijem biti toliko slobodna, mogu reći da se ja sjećam nekih Cvjetnih korza dok sam ja još bila osnovnoškolac, a vjerujte, to je bilo jako davno. Uvijek bude lijepo vidjeti, evo, u ovo proljetno ljetno vrijeme kad se djeca ovako kreativno obuku u cvijeće, iako oni već jesu cvijeće sami po sebi, ali evo, bude jedno lijepo dopodne gdje i naši sugrađani, evo, imaju priliku susresti se sa ovim našim najmlađim sugrađanima. Oko 300 osnovnoškolaca i vrtićaraca nakon 10 mjeseci truda i žrtve sada se mogu opustiti. Ići ću s prijateljima na bazene, ići ću na more s obitelji. Pa ove godine idem dva puta na more, na bazene, planiram se puno družiti s prijateljima i izbaciti školu totalno iz misli. Zašto su praznici tako uzbudljivo razdoblje? Zato što nema škole i zato što ima bazena i druženje s prijateljima puno više nego kada je školska godina. Cvjetni korzo predviđen je samo za vrtićarce i djecu nižih razreda, tako da je ovo ujedno i prilika za oproštaj od dosadašnjih učitelja, onih učenika koji su završili četvrti. Kakva je bila ova školska godina za tebe? Jako lijepa i dugo ću je pamtit, pogotovo zato što sam se oprostala od učiteljice i jako će mi falit. Ovo nam je zadnja godina, tako da... Kakvu generaciju ispraćate i kakvi su uspjesi mladih Belišćana u školi? Pa ispraćamo dragu nam nadasve generaciju vrlo privrženih učenika, malih razreda. Belišćani nama najdraži, ostanite, dođite da nam budu puni i veseli razredi, jer evo, ja se upravo radujem novim prvašićima. U organizaciji ipak Cvjetnog korza povjerenje je poklonjeno Belišćanskom društvu Naša djeca, kojega grad dakako podupire. No osim brige o ovakvim manifestacijama, grad Belišće nastoji materijalno olakšati svojim mladim obiteljima. Stoga od ove jeseni najavljuju krucijalne novosti. To je da je, evo, uz zapravo potporu grada, dječji vrtić na području grada Belišća snizio cijene za koje plaćaju roditelji. Isto tako treba reći da mi gledamo da, evo, i uvjete poboljšamo, pa tako ovih dana čak naši vrtićanci ni ne idu svi u vrtiće, u vrtić ovdje u Belišću, zato što se provodi jedan veliki opsežni projekt energetske obnove. Isto tako grad podupire određene programe i u našoj osnovnoj školi, pa tako sufinanciramo i program prehrane za svu djecu. Naravno, županija tu ulaže veći dio, ali grad ipak sufinancira, pokazuje razvijući tako brigu i o toj populaciji djece. Nakon Cvjetnog korza svatko je otišao na svoju stranu, ali ne samovati, nego se tek presvući u udobnu odjeću i izaći van na igru, jer praznici i sunce su u djetinjstvu stvoreni upravo za to. Dobrovoljno vatrogasno društvo Osijek Tenja obilježilo je 110 godina postojanja. Tim povodom u Tenji je organizirana i prezentacija vozila i opreme DVD-a Tenja, čiji su ipak najvrijedniji dio članovi. Naime, jedno je ovo od vatrogasnih društava koje ima sigurnu budućnost. Imaju 20 mladih članova, a njih još 40 u aktivnom sastavu. Mimohodom kroz Tenju započelo je obilježavanje velikog jubileja. Dobrovoljno vatrogasno društvo Osijek Tenja obilježilo je 110 godina postojanja. Zahvalni su svima onima koji su prije 110 godina skupili glave i bili veliki entuzijasti i osjetili da mogu nešto napraviti da bi to moglo zaživjeti. Evo, to živi, hvala Bogu, i nakon 110 godina ono što su oni započeli. Mi ćemo se truditi da nastavi da živi još toliko. Jedno je ovo od vatrogasnih društava koje ima sigurnu budućnost. Imaju 20 mladih članova, a njih još 40 u aktivnom sastavu. Mladih imamo do 12 godina, njih 10, i moram naglasiti da su 4 djevojčice, jel, i 6 dječaci. Imamo od 12 do 16 godina, znači našu mladež, to je malo više, to nam je 8 djevojčica i 3 dečka. 34 operativna djelatnika, što bih se pohvalio s tim, a vidjet ćete i u ovom mimohodu ove mlade koji su nam se priključili u
zadnjih par godina, dakle od djece, iz kategorije djece prešli su u mladeži, danas su operativni vatrogasci i na njima gradimo sada budućnost ovog društva i nadamo se da ćemo imati kvalitetne operativce. Posebnu ulogu u održavanju velike tradicije ovog DVD-a imaju mladi, među kojima je veliki dio i djevojčica vatrogasaca, a i voditeljica vatrogasne mladeži Svjetlije primjer. Ja volim takve pozive kao što su vojska, vatrogasci i nije mi žao ni najmanje što sam se ikad odlučila za ovo. Trebamo napredova, trebamo ići dalje i to ćemo raditi. Pokrivamo područje Tenja i Klise, naravno uz pomoć javne profesionalne vatrogasne postrojbe iz svih naših DVD-a koji su na području grada Osijeka. Posjedujemo jedno navalno vozilo i jedno kombi vozilo. Trenutno smo u iznajmljenim prostorijama, ali vidjet ćemo u budućnosti hoćemo li dobiti i investirati u vlastite prostorije i u vlastito vozilo. Na proslavu velike obljetnice DVD-a Osijek Tenja stigle su i kolege vatrogasci iz cijele regije. Gosti su nam došli širom naše županije, ali bome i iz cijele Hrvatske. Pa vidjeli ste i sami da je iz Slavonsko-Brodske došlo, Požeško-Slavonske, niz iz Vojvodine, čini mi se da su došli kolege iz DVD-a Bački Breg. Tako da smo se raširili, evo nama je čast izuzetna da su se odazvali svi našem pozivu, ovo nije mala obljetnica, 110 godina je postojanja ovog društva, kroz sve nedaće ipak smo se održali. Dobra organiziranost DVD-a Osijek Tenja jamstvo je koristi i za širu društvenu zajednicu. Uloga DVD-ova nije samo naučiti kako i na koji način ugasiti vatru ili da li će se ta vatra ugasiti sa DVD-om. Uloga DVD-a je i na neki način i pedagoška za djecu koja u jednom trenutku trebaju se naći čime će se baviti u budućnosti, šta će ih zaokupiti i šta će im njihovo slobodno vrijeme biti. Sportski klubovi i sve drugo što, pa tako i DVD, upravo čine i rade u tom cilju. Drugi strano, ono što oni rade, jedan trud i požrtvovnost ljudi koji u nekim situacijama doslovno stavljaju i svoje živote u rizik i u onom u čemu rade, stvarno imaju jako puno toga humanog i vjerujem da evo obljetnica će im dati još sigurno postreha da nastave i dalje raditi, da budu i dalje na usluzi svim našim mještanima kao što su to bili i do danas. U DVD-u Osijek Tenja u budućnosti planiraju dopuniti postrojbu vatrogasnom opremom te i dalje osposobljavati članove za sve vrste vatrogasnih zvanja i stručno se educirati radi bolje operativnosti. Još o vremenu postupno se opet vraćaju vrućine iz Parine zbog visoke vlage u zraku i rastućih temperatura. Sutra nas očekuje sparan i nestabilan dan. U Slavoniji i Baranji bit će promjenjivo vrijeme sa sunčanim razdobljima, te mjestimice može pasti kiše, odnosno poneki pljusak uz grmljavinu. Vjetar slab sjeveroistočni, temperatura ujutro u Slavoniji oko 17 stupnjeva, dnevni maksimalac do 27 stupnjeva Celzijevih. Ekipa informativnog programa s ovim se odjavljuje, ali preporučujemo nastavak programa Osječke televizije.